bila više od običnog začina. Ona je prirodni regulator života. Bez soli ljudsko tijelo ne bi moglo pravilno funkcionirati, jer je natrij ključan za hidrataciju, ravnotežu elektrolita, rad srca i živčanog sustava. Ipak u posljednjim desetljećima sol je često prikazivana kao negativac u prehrani, zbog svoje povezanosti sa visokim krvnim tlakom i kardiovaskularnim problemima. Međutim, nisu sve soli iste. Morska sol i kuhinjska sol se razlikuju po načinu proizvodnje, mineralnom sastavcu i učincima na zdravlje. I pravilnim izborom soli, to je prvi ključan dio što ćete razmišljati. Koju sol koristiti i kako koristiti da bi imali izvanredne, bitne zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja soli. Želim malo razbiti ove navike i razmišljanja da je sol uvijek katastrofa, uopće nije. Dakle, mi svakodnevno sol trebamo, ali onu pravu, lijepu, krasnu sol koja bude malo kasnije rekao. Ajmo malo govoriti o, što znamo malo o povijesti soli diljem svijeta. Sol se koristi tisućama godina, ali ne samo kao začin, već i kao sredstvo za očuvanje hrane i u medicinske svrhe. Medicinska sol nastaje isparavanjem morske soli, a do kuhinjska sol često dolazi iz rudnika starih i osušenih mora. Možemo reći da u 6. stoljeću postoje spisi gdje su trgovci iz mora razmjenjivali su sol u zlato u Sahari. Imamo čak informacije o put solnih karavana od Maroka do Timbuktua. Sol je oblikovala gospodarstvo, gradova i civilizaciju. Možemo reći sol Tasata u Europi je prva poznata solna tvornica koja je obogatila regiju Balkan, opskrbljujući cijelu zajednicu. A sol je bila toliko dragocjena da se utjecala na migracije ljudi, stvaranje cesta, građenje naselja, civilizaciju i uistinu rasla je u sol i mi danas znamo tisućama godina unatrag naravno se koristila diljem svijeta, širila se na veliki broj civilizacija i to je naravno činjenica. Ajmo vam samo par informacija reći, moji dragi gledatelji, da malo razlikujete što je morska sol, što je ona standardna, obična stolna sol. Morska sol nastaje prirodnim isparavanjem morske vode, najčešće sunčevom energijom ili vakuumskim postupkom. Minimalno obrađena zadržava prirodne minerale poput magnezija, kalcija, kalija i žiljaza, te prirodne boje i okuse. A osim u kuhinji, koristi se i u kozmetici i za zdravstvene tretmane poput kupki i pilinga. Kuhinjska sol dolazi iz rudnika i prolazi kroz intenzivno rafiniranje, pri čemu gubi većinu minerala. Često se dodaje jod i stvara se sredstva protiv zgrudnjavanja i ponekad stabilizatore poput MSG-a. Preveliki unos joda kod osjetljivih osoba može izazvati probleme sa štitnjačom, dok rafinirana sol nema dodatne zdravstvene benefite. Prevedeno znači uvijek ćete koristiti čistu, krasnu, organsku morsku sol, daleko više od one rafinirane preleđene soli. Nju ćete koristiti najmanje što je moguće, a birat ćete morsku sol, kasnije ćemo reći još druge vrste soli koje su puno bolje od ovih vrsta soli. Idemo dalje govoriti o priči o soli. Koje vrste soli imamo? Najčešće su morska sol koja je minimalno obrađena i bogata prirodnim mineralima i aromama. Imamo himalajsku ružičastu sol, to je vrsta kamene soli bogata željezom, sa mineralima koja podržavaju hidrataciju, krvni tlak i energiju stanica. Imamo keltsku sol, prirodna vlažna sol iz Bretanje, bogata mineralima, idealna za kuhanje i završne pripreme jela. Imamo sol koja se naziva flor de sel, fina cvjetna sol, tradicionalna, korištena za dekoraciju jela i kao prirodni laksativ. Imamo košer sol, to je krupna i pahuljasta sol, savršena za pripremu mesa i kulinarske tehnike. Imamo kamenu sol, to je stara morska sol, niska vlaga, visoka koncentracija minerala, primjerice himalajska sol, i to je izvanredno bitno za reći. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji, najmanje koristimo ono rafiniranu, prerađenu sol, ona je najgora. Ja osobno vam preporučujem da koristite morsku, organsku sol ili himalajsku sol. Ja s njima redovito radim kod sebe, mi koristimo u svojoj kuhinji, mislim da bi vama to bilo nešto izvanredno. Krasna morska sol, himalajska organska sol, izvanredno. Što mi imamo nalazimo u samoj soli, moji dragi gledatelji? Morska sol je više od začina. Ona je prirodni izvor minerala, elektrolika koje podržavaju cjelokupno zdravlje. Evo kako redovita umjerena konzumacija morske sole može pozitivno djelovati na tijelo i duh. Prvo, bogata je mineralima. Morska sol sadrži desetke minerala i mikroelemenata
koji su ključni za zdravlje. I osim natrija prisutni su magnezij, kalcij, kalij, cink, željezo i jod u tragovima. Ovi minerali podržavaju funkciju mišića, živčanog sustava, srca i kostiju. A njihova prisutnost u prirodnoj soli čini je superiornom u odnosu na rafiniranu kuhinsku sol koja gubi većinu nutritivnih sastojaka. Sasvim jasno, dakle, naše tijelo, specijalno srce i krvne žile, ali kasnije i bubrezi i jetra i ostalo, ne može funkcionirati bez natrija, a kasnije magnezija i kalcija i svih ostalih stvari. Tako isto kosti. Zato umjerena svakodnevna korištenje morske soli je benefit i za mišiće, i za kosti, i za srce i krvne žile. Međutim, ono što još bitno morate shvatiti, kako je jedan od razloga zašto vi imate one otekline u vašem tijelu je disproporcionalno raspoređivanje tekućine u vašem organizmu. Imate otekline u nogama, nožnim zglobovima, stopovima i bilo gdje u tijelu, pa vam svakodnevno treba normalni balans i natrija, i kalcija, i magnezija u svakodnevnoj prehrani. I zato će vam koristiti umjereno korištenje svakodnevno soli, ne previše, govorim umjereno, primjereno, pomaže u izbacivanju viška tekućine iz tijelu i balans tekućina, što je jako, jako bitno za reći. Isto tako možemo reći natrij, kalij i magnezij imaju ključnu ulogu u prijenosu živčanih signala i kontrakciji mišića. Nedostatak soli može uzrokovati umor, slabost mišića i poremećaj živčanog sustava, dok uravnotežen unos morske soli podržava koncentraciju, energiju i koordinaciju pokreta. Morska sol potiče proizvodnju želučane kiseline, što je ključno za pravilnu probavu. Želučana kiselina i zapravo same morska sol potiče razgradnju hrane i apsorpciju nutrijenata, uključujući željezo, kalcij, folate i vitamin B12. Nedostatak soli može dovesti do nadutosti, zatvora i drugih probavnih poteškoća. Mi danas znamo, osim prirodne kontrole rada srca i krvnih žila, redoviti unos same soli može poboljšati zdravlje vaše kože, smanjiti rizik od bora i puno toga. Dakle, ključ je da shvatite da primarno u samoj organskoj, krasnoj, recimo morskoj soli imate prilično veliku koncentraciju minerala bez kojih mi ne možemo živjeti. Kvaka je, kao i uvijek, razmišljanje i zato dolazi do onog velikog problema koliko soli nama treba. Koliko mi soli zapravo smijemo uzimati, jer prekomjerna količina soli u svakodnevnoj prehrani sigurno nije dobra. Možemo reći da umjerena količina morske soli je jako, jako dobra. I možemo reći da prema zdravstvenoj organizaciji dnevni unos natrija je do 2000 mg, oko 5 grama soli dnevno. To je približno jedna čajna žličica morske soli dnevno, što je jako, jako, jako bitno za reći. U svim namirnicama koje vi jedete, vi ne smijete, maksimalno smijete dnevno pojesti ili koristiti jednu malu žličicu soli. Sve preko toga nije dobro. A problem je što vi ne shvaćate koliko vi soli zapravo svakodnevno jedete. Jer ako malo bolje shvatite, sol je prilično jeftina i nju nalazimo praktično u svim namirnicama. Specijalno visoko prerađenim namirnicama koje mi kupujemo u svakodnevnoj prehrani i one su krcate sa soljom. Od onog crvenog mesa, prerađenih mesnih prerađevina, zapravo do svega. I onda mi jako lako možemo prebaciti adekvatnu količinu soli svakodnevno jer jedemo ovo jako loše, ja uvijek kažem, smeće od hrane koje je krcato i solju i šećerima i ostalim katastrofama. I zato morate voditi računa, morate biti pametni koliko vi zaista soli jedete. Ovo je specijalno bitno za vas, moji dragi gledateljice i gledatelji, koji imate problema sa visokim krvnim tlakom, bolestima srca i bolestima bubrega. Vama prekomjerna konzumacija soli uistinu može naškoditi. I zato se ljudi sasvim sa razlogom boje soli, ali u prekomjernim količinama. Ali vi koji imate bolesne bubrege i visoki krvni tlak, vama treba soli dnevno, ali u umjerenim preporučenim dozama. Zato vodite računa koliko jedete, što jedete, na koji način i onda možete sami sebi odlučiti koliko vama soli treba, ali treba, moji dragi gledatelji. Ono što možemo reći, sol dodajte u kuhanju povrća, dodajte prstavak soli u vodu, na povrće zadrži boju i okus. Dodajte sol u juhe i variva, specijalno morsku sol prema okusu, ali ne pretjerujte. Možete sol dodati prilikom pečenja mesa i ribe. Nježno posolite meso prije pečenja i pečenja ribe. Morska sol može se koristiti kao trljanje mesa zajedno sa biljem. Sol koristite u salatama i umacima, jer sušenu morsku sol možete koristiti direktno na svježim salatama. Idealno je kombinirati sa maslinovim uljem i limunom kao zdrav preljev. Možemo reći,
Jako je bitno za savjete da koristite začinsko bilje kao što su peršin, ružmanin, timijan zajedno sa samom soli. I birajte prirodnu morsku sol umjesto rafinirane soli. I još jedna recimo jako bitna informacija, sol se može čak bolje još dodavati prilikom samoga jela, kad je jelo već gotovo i slično. Jer se shvatite, moji dragi gledatelji, sol je bitna, sol vam treba, koristite organsku morsku sol ili himalajsku morsku sol, prosto himalajsku sol i koristite ga jednu malu žičicu dnevno i to je maksimalna dnevna doza. Imat ćete znanstvene blagodati redovitog konzumiranja soli. Moji dragi gledatelji, za kraj emisije vam želimo ostaviti naravno sa jednim krasnim čitanjem iz Biblije i povezat ćemo sa današnjom emisijom vezani za sol. Danas čitamo nešto što se naziva Matej 5.13 i u Bibliji piše: vi ste sol zemlje. Ako sol postane beživotna, čime ćete se posoliti? Ne valja više ni za što, nego da se baci van i da ljudi gaze po njoj. Ovaj stih iz Mateja podsjeća nas da sol nije samo začin. On je simbol životne snage, vrijednosti i utjecaja koji svaki od nas može imati u svijetu. Kao što morska sol čuva ravnotežu tijela i donosi minerale potrebne za zdravlje, tako i naš život može biti sol zajednici, donoseći snagu, energiju i svjetlost. Na kraju dana, dok pripremate obrok sa zdravom soli, mineralom bogatom, možete se sjetiti ove simbolike. Svaka mala količina soli u našoj hrani nije samo podrška tijelu, nego i podsjetnik da je važnost našeg utjecaja i djelovanja u svakodnevnom životu. Da budemo prisutni, korisni i iscijeljujući za sebe i druge. Dokušate hranjive okuse jela, začinjenih morskom soli. Prisjetite da je sol bila simbol života, vrijednosti i trajne snage. Ona ne samo da poboljšava zdravlje, ravnotežu tekućina, probavu i rad mišića, već nas podsjeća na duboku životnu poruku. Kao što je simbol oplemenjuje hranu i čuva ravnotežu tijela, tako i mi svojim djelima možemo oplemeniti svijet oko sebe. Uvijek, ja uvijek vam govorim, vratite se prirodi, zdravim životnim navikama, je to daleko najbitnije za naše zdravlje. Ali isto tako moramo znati kako se zapravo koriste bilo koji prirodni lijekovi, tako i sol. Jer neznanje o svemu tome je isto jako, jako bitno. Pomozite sebi, pomozite drugim osobama, budite dobri, širite dobre vijesti, dobru energiju. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vaše obitelji. Mi se vidimo u drugoj emisiji. Lijepi pozdrav!